Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite Sedmicu, emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovoga tjedna. Evo što sve ovog tjedna izdvajamo za vas. Zaposlenik Banovine istovremeno uspijeva raditi u Banovini, ali i u Njemačkoj. Vozilo će se koristiti za odvoz otpada na području grada Trogira. Najveći sportski događaj u Splitu otvoren danas, 27. kolovoza. Još jedan apsurd hrvatske administracije. Naime, zaposlenik Banovine istovremeno je uspijevao boraviti u Njemačkoj, ali se uredno i pojavljivati na poslu u gradskoj upravi grada Splita. Što se sve odvijalo u Banovini, pogledajmo u prilogu. Još jedna, uistinu nejasna, ali za hrvatsku administraciju potpuno normalna situacija događala se ovog ljeta, točnije dosadašnjih godina u gradskoj upravi grada Splita. Početkom 8. mjeseca ove godine služba nas informirala kako jedan djelatnik koji se nalazi na godišnjem odmoru i koji u gradskoj upravi nije bio još od sredine 5. mjeseca, dan nakon drugog kruga izbora i drugi dan nakon drugog kruga izbora, magično se, što mi kažemo, timbrao na ulazu u gradsku upravu, da je došao i otišao s posla bez da ikad bio u ovoj zgradi. Navedeni slučaj ih je zainteresirao te su se odlučili poduzeti daljnje korake. Zanimljivo u ovom slučaju da se radi osobi koja da iskoristila sve pogodnosti svih mogućih zakonskih razloga za ne prisustvovati poslu, to bi završilo krajem 9.-10. mjeseca i ona bi tada u godinu dana na poslu bila isključivo nepuna 2 mjeseca. 10 mjeseci iz ovih ili onih razloga ne bi prisustvovala poslu. S obzirom da smo imali informaciju da taj posao radi van Republike Hrvatske, u suradnji sa MUP-om provjerili smo da li se ta osoba uopće nalazi na tlu Republike Hrvatske. Ono što smo dobili da je 28.5. osoba napustila Republiku Hrvatsku bez da se u nju vraćala, a da je 1.6. i 3.8. osoba, ne znam kako, s obzirom da nije bila u Hrvatskoj, pregledana od strane svoje obiteljske liječnice i dano joj bolovanje u 8. mjesecu na puna 42 dana. Zašto 42? Jer ako dajete 43. dan bolovanje, onda se mora provesti vještačenje. Čime mislim da je evidentno da se radilo o smislenom maksimalnom guranju granica dokle se nekoga može pokriti u neradu. Gradonačelnik Puljak odgovorio je na novinarsko pitanje je li slučajnost kako se radi o članu Hrvatske građanske stranke Željka Keruma. Mi uopće ne znamo je li se radi uopće o članu Hrvatske građanske stranke. Slučajnost, ako je to tako, onda je to obična slučajnost, nema nikakve veze sa političkom pripadnošću nikoga. To je gospodin koji se 8 dana nije pojavio na poslu i prema zakonu u biti njemu je prestao ugovor o radu. Prestaje nakon 5 dana, mi smo sačekali još 2 dana da budemo sigurni, on se 8 dana nije pojavio na poslu. Dakle, nema nikakve veze sa nikakvom pripadnošću, a ono što sam saznao iz medija da on možda čak i nije pripadnik bilo niti jedne stranke. Puljak je pojasnio i same detalje aktualnog slučaja. Kad se otkrilo sve ovo, kad je on povukao zahtjev za bolovanjem, nakon što se saznalo da u biti da nije uopće u Hrvatskoj, on je tražio sporazumni raskid ugovora o radu, mi na to nismo pristali zbog toga što je to bilo još jedno iskorištavanje pogodnosti koje bi mu pružio sustav, a on ih je sve iskoristio na način koji nije niti etičan, niti moralan. Samo znamo da je izašao iz zemlje 28.5. To smo dobili od Ministarstva unutarnjih poslova. Ne znamo, mi niti to ne znamo. Nije se pojavio na poslu, dakle, pročelnica ga je pozvala da dođe na posao se nije pojavio, da nakon 8 dana nepojavljivanja na poslu, u biti automatski mu se prekida ugovor o radu. Ovom prilikom porazgovarali smo i sa zamjenikom gradonačelnika o aktualnom pitanju unaprjeđenja komunalnog reda. Pa za početak grad Split priprema potpuno novu odluku o komunalnom redu koja će biti mnogo čvršća, odnosno imati mnogo više specificiranih stvari uz to odluku koja bi se naslanjala na zakon o javnom redu i miru, gdje bi propisali posebnu odluku koja bi definirala one članke zakona o javnom redu i miru koji se ne mogu eksplicitno uvijek tumačiti, nisu neke stvari navedene, mi bi ih lokalno definirali, onda bi u suradnji s policijom i zaštitarima koje treba predvidjeti u proračunu provesti javnu nabavu iduće ljeto imali na terenu. Ovo ljeto to jednostavno nije moguće jer samo procedura donošenja bilo kakve odluke predviđa njenu izradu, njeno javno savjetovanje 1 mjesec, stavljanje na gradsko vijeće, provođenje javne nabave i u konačnici trebao bi rebalans proračuna gdje bi se našla ta sredstva. Prokomentirali smo i stanje ulica na području grada. Stanje nije zadovoljavajuće, radimo na tome što se tiče čišćenja ulica, pojačala je čistoća, broj, ajmo reći, ophodnji u centru grada, stanje je bolje nego što je bilo početkom ljeta, a što se tiče samog javnog reda i mira, to je nešto iz nadležnosti Ministarstva unutarnjih poslova, policija radi.
Moramo mijenjati strateški odnos prema turizmu, poručuje Ivošević. Zapravo mi moramo pričati o tome kako ćemo se strateški odnositi prema turizmu. Jednostavno moramo grad nekakvim lokalnim odlukama kroz narednih nekoliko godina brendirati na način da određenu vrstu turista više uopće ne privlačimo, da nismo zanimljivi, da se vratimo na onaj obiteljski turizam, onaj koji je možda manji brojčano, ali kvalitetom je izdašniji i za grad, i za poduzetnike, i za građane koji se bave turizmom i iznajmljivanjem. Tako da na taj način prije svega smanjimo pritisak na naše službe, a onda u konačnici i operativno na terenu kvalitetnim radom postići bolje rezultate. Vrijedi napomenuti kako prosječna bruto plaća zaposlenika gradske uprave iznosi preko 100.000 kuna na godišnjoj razini. Matematika je vrlo jasna. Primjerice, samo 10 godina ovako aktivnog rada, točnije nedolazaka na posao navedenog djelatnika, koštalo je građane Splita preko 1.000.000 kuna. Pitanje koje se nameće samo po sebi je li ovo samo jedan od rijetkih slučaja ili je hrvatska administracija prepuna ovakvih i sličnih situacija. Ispred trogirske kule Kamerlengo održala se primopredaja novog komunalnog vozila Trogir Holdinga. Riječ je o zamjeni za jedno 15 godina staro vozilo, a koristit će se za odvoz otpada s Tržnice, Drvenika Velikog i Lučica na području grada Trogira. Trogir ide naprijed s idejom ulaganja u gospodarenje otpadom. Najnovija vijest, stiglo je novo komunalno vozilo Trogir Holdinga. Evo, gospodine Kukoć, novo komunalno vozilo Trogir Holdinga, par riječi s vaše strane. Pa evo, upravo nam je dakle stiglo novo komunalno vozilo podizač tereta koji će služiti za ove polupozemne prvenstveno spremnike radi optimalizacije rada samog sustava na gospodarenju otpadom. To je jedno od tri komunalna vozila koje ove godine nabavljamo kako bi zaokružili cijeli sustav u gospodarenju otpadom nakon što su nabavljeni svi spremnici i većinom podijeljeni korisnicima. Neki će se još kao za papir i plastiku dijeliti tokom ove jeseni nakon što je izgrađeno reciklažno dvorište i nakon što je grad izvršio sanaciju samog deponija na Planom. Dakle, kao što sam rekao, je jedno od tri komunalna vozila koje nabavljamo ove godine. Ovo je drugo koje se isporučuje ove godine. Možda i najvažnije, nabavne vrijednosti oko 1.300.000 kuna. I nadamo se da ćemo s njim postići prvenstveno optimalizaciju samog sustava, dakle da ćemo brže i kvalitetnije obavljati uslugu skupljanja komunalnog, miješanog komunalnog otpada na području grada Trogira, a s druge strane da ćemo s obzirom da je novo imati i same manje kvarove na sustavu vozila, što će nam također poboljšati sami rad sa dugoročnim ciljom da u narednih 3-4 godine potpuno obnovimo vozni park tako da nemamo kamione starije od 5-6 godina, što bi u budućnosti trebao biti neki optimalni sustav da svaki 4-5 godina mijenjamo komunalna vozila, da imamo nova komunalna vozila kako bi smanjili ukupne troškove i rada i same opreme, održavanja i tako dalje. A potreba za ovim vozilima povećava se zapravo i količina otpada? Pa u biti, kao što sam rekao, oni će prvenstveno služiti za ove polupodzemne spremnike koji se nalaze na mnogim lokacijama na području grada. Dakle, to je kapacitet da može do 18.000 kg, dakle 18 tona podignuti odjednom, pošto su oni polupodzemni spremnici od 3-5 tona, dakle on će nam biti više nego dovoljan da to optimaliziramo sustav, a poslužit će nam i za ove pres kontejnere velike koji mogu biti do 20 tona, da na pozicijama gdje njih imamo možemo optimalizirati sustav, pogotovo stare gradske jezgre gdje nam je dugoročni plan da sa malim pjađo kružimo po gradu, skupljamo pogotovo ljeti komunalni otpad i onda na određenoj lokaciji bacamo u tu presu koju bi onda praznili upravo sa ovim komunalnim vozilom. Prolazi sezona i naravno opterećenost ove sezone, ako već govorimo o otpadu. Pa dakle, ova sezona bila jako izazovna što se tiče samog otpada iz više razloga. Prvo što prelazimo na novi sustav polagano, drugo zbog enormne
količine turista, većeg broja turista u samom gradu i okolici koji gravitiraju svi, pogotovo u večernjim popodnevnim satima samom gradu, što stvara naravno velike količine otpada, brodovi i tako dalje. Nadam smo da smo na zadovoljstvo građana uspjeli to na neki način držati pod kontrolom, ali kažem, ove zime nas čeka još težak posao u smislu pripreme za buduće sezone, u smislu povećanja kvalitete, optimalizacije sustava, a i same povećane količine razdvojenog otpada, na što nam treba posebno suradnja građana. Dakle, još jednom apel prema građanima na veću selekciju papira, plastike, stakla i drugih vrsta otpada, a isključivo miješano komunalno otpada u zato predviđene kante i spremnike. Sezona polako prolazi. Ovoga se ljeta i tekako osjetilo opterećenje. Turista sve više, otpada sve više. Gradonačelnik Bilić dodaje, dobro se za sada držimo. Mislim da je najgori dio sezone što se toga tiče, najveće opterećenje prošlo, sigurno da uvijek ima nekih propusta i nedostataka i na tu količinu ljudi je i nemoguće da ih ne bude, ali mislim da u globalu to odrađeno prilično dobro. Evo, zahvala i svim djelatnicima koji rade na tome, jer sigurno nije lako, znamo koliko nam je problem upravo ta sezonalnost, jer nama opterećenje skoče nekih 5 puta, sustav je, ne možete dimenzionirati na tih 7 dana ili 15 dana 8. mjeseca da imamo tako jedan glomazan sustav, to bi jednostavno previše koštalo i ne bi mogli to financirati, tako da se pokrivamo koliko možemo. S druge strane, još uvijek je nažalost prisutan neposluh građana promatrajući divlje odlagališta, kao i nepravilno razvrstavanje otpada. Očito ćemo tu morati ići i s jedne strane sa edukacijama, sa obukom ljudi, sa upućivanjem. Meni stvarno nije jasno da ako imate reciklažno dvorište koje besplatno odlažete nelegalni otpad, riskirate velike kazne. S druge strane, naravno, ulažemo i u sustav videonadzora, pojačavamo i komunalno redarstvo i morat ćemo jednostavno kažnjavati one koji krše zakon. Apel i dalje stoji. Budimo ekološki osvješteni. Za bolje danas, za bolje sutra. U gradu Splitu od 27. kolovoza do 10. rujna nas očekuje najveći sportski događaj ove godine u Hrvatskoj. Početak Europskog vaterpolskog prvenstva je pred vratima, a mi smo naravno posjetili radove pred samu finalizaciju. Ovdje iza mene u našoj Spaladium areni teku posljednje pripreme za Europsko vaterpolsko prvenstvo. Ovo natjecanje od 27. kolovoza do 10. rujna okupit će preko 1000 sudionika, više od 300 novinara i više tisuća navijača, posebice u završnici prvenstva. Na samom natjecanju sudjelovat će 24 reprezentacije, 16 u muškom dijelu natjecanja i 8 u ženskom dijelu natjecanja. Proteklo razdoblje je bilo vrlo intenzivno, ali isto tako intrigantno, zanimljivo. I bilo je dosta umora, bilo je dosta neprospavanih noći, ali evo, nekoliko dana prije početka Europskog prvenstva smo vrlo zadovoljni kako nam izgleda Spaladium Arena. Naravno, ova sljedeća 3 dana imamo još ispred sebe sitnih detalja za popraviti i urediti, ali definitivno možemo potvrditi u ovom trenutku da Hrvatski vaterpolski savez kao glavni organizator ove priredbe je spreman i za prijem. Sutra već dolaze čitav niz reprezentacija, tako da mi smo spremni i sa velikim zadovoljstvom i nestrpljenjem očekujemo početak natjecanja. U sklopu Europskog vaterpolskog prvenstva velik je broj i ostalih popratnih manifestacija u kojima će svi gledatelji imati priliku uživati. Ono što je važno istaknuti u ovom trenutku da ćemo tijekom svih 15 dana u vodenom gradu, u zabavnom gradu, kako god, koji je u sklopu Spaladium Arene, znači svi oni koji kupe ulaznicu, koji dođu na gledanje utakmica, oni imaju pravo na večer u večernjem terminu u jednoj opuštenoj atmosferi. 15 dana bit će čitav niz koncerata različitih, vrlo kvalitetnih hrvatskih izvođača i bit će tu čitav niz drugih animacija i za djecu i ugostiteljstva i svega, tako da radimo jednu lijepu priču opuštajuću na, kako bi prvenstveno, kako sam rekao, Split, ali isto tako Dalmacija i Hrvatsku, kako bi svi zajedno dodatno pozicionirali kao jednu poželjnu turističku destinaciju.
Nakon malo više od 40 godina, grad Split je ponovno dobio organizaciju ovako velikog događaja. Ovo je jedna velika stvar za grad Split. Ovo je, mislim, da je najveći sportski događaj ove godine u Hrvatskoj. A zadnji put, kao što znate, bilo je prvenstvo plivanja, tako se zove, u Splitu 1981. prije davne 41. godinu. Tada se još svi vodeni sportovi su se održavali zajedno. Nakon nekih 15 godina od toga događaja su se odvojili i mi sad imamo baš Europsko prvenstvo u vaterpolu, što je pun pogodak, zato što neke zemlje s jedne strane imaju vrlo popularan određeni vodeni sport, a s druge strane možda u nekome, ne znam sada, sinkroniziranom plivanju ili skokovim vode nisu toliko jaki. Tako da sa nestrpljenjem sve ovo očekujemo, mislim da je Split gladan ovakvih događaja i mislim da će stvarno uživati u jednom lijepom spektaklu. Jedan od razloga zbog kojeg je Europska krovna organizacija odlučila dodijeliti organizaciju ovakvog događaja baš Splitu je svakako vizualni identitet i koncept Spaladium Arene. Događaj, odnosno sam odabir, se desio 2018. u Amsterdamu, gdje smo prezentirali naš grad, prezentirali ponudu grada Splita i sve ono što možemo, ali sam koncept Spaladium Arene. Taj koncept je stvarno izvanredan, vidjet ćete i sami ako niste bili, i pozivam zbog toga i sve gledatelje da dođu. Ta jedna strmina tribina da je jedan posebna interakciju i publike sa samim igračima, za razliku od možda Zagrebačke arene, za razliku od Beogradske arene gdje su sjedela mnogo položenija, tako da što redovi dalje odmiču, gledatelji su sve dalje, sve su više udaljeni. Znači jedan izvanredan ambijent, pun pogodak i eto, pozivam sve Splićanke pogotovo da dođu, da barem vidu ambijent, ali svakako da bodre naše reprezentacije, da pokušamo skupiti medalju u jednom i drugom sustavu. 29. kolovoza, neposredno nakon utakmice Hrvatska-Malta, u već spomenutom vodenom gradu Spaladium Arene, Zorica Konđa, Teddy Spalato i Goran Karan zabavit će sve prisutne svojim izvedbama. Budžet europskog vaterpolskog prvenstva procjenjuje se na preko 5 milijuna eura. Velika stavka je svakako i kupnja dviju bazenskih školjki koje će pripasti gradu Splitu. Hrvatska vaterpolska reprezentacija svoj pohod započinje 29. kolovoza nastupom protiv Malte. Zatim slijede ogledi protiv Francuske i Grčke. Toliko za vijesti Televizije Jadran. U Zadvarju se održao poznati klapski festival. Posjetitelji su uživali u jedinstvenom klapskom izričaju muških i ženskih klapa. To je milo mjesto moje, Zadvarje se za nas zove. Najmanja općina u Hrvatskoj, općina Zadvarje, ponosno se diči bogatom poviješću ovoga kraja u kojem su se smjenjivali različiti vladari. Njegujući povijesno-kulturnu baštinu i tradiciju, ovo malo misto posljednjih je 5 godina postalo svojevrsni bastion klapske pisme zahvaljujući klapskoj smotri koja je i u 6. izdanju kamenom ambijentu stoljetnih kuća udahnula čaroliju klapske harmonije. Klapa Vruja, Sveti Mihovil, Podvorje, Pinguentum, Neverin, Kostela, Kampaneli, Fioret i Bošket svojim su izvedbama obogatile smotru koja je okupljenima na Zadvarskom oboru prinila svu lipost dalmatinske pisme. Pa evo, prvi put smo na ovoj smotri, kako se sad stvari odvijaju, za sada mi je super. Evo, ne možemo se požaliti na ništa. Ipak smo mi klapa iz metropole, kaj ne, tako da ovoga, mi se trudimo stvarno oko toga da predstavljamo kajkavsko pevanje, ne? Šalim se, naravno, mi smo isto svi, ovoga, svi smo iz Dalmacije, ali eto, ovoga, gori živimo, radimo, djelujemo, skupili smo se gori i evo, radimo, ono, pa praktički na tjednoj bazi stvarno se trudimo tesat što više, stalo nam je da nešto napravimo, da ovoga, i generalno na kraju krajeva za klapsko pivanje, i evo, to je neka poanta već zadnjih par godina, nadamo se da nam ide dobro. U Zadvarju se osjećam odlično zato što evo, već nam je drugi put, s tim da imamo tu i neke goste koji nas ugoste malo prije smotre, tako da napravimo lijepi uvod jedan popodne, onako kroz pismu, druženje i sve, i onda samo zapravo ova večer je kulminacija samo svega toga, a naravno još nas čeka i duga noć ispred nas, tako da uvijek nam se drago odazvati. Izvrsna večer koji svake godine, ovo je 6. put ako se ne varam, da se tu okupljaju klape, stvarno odlična atmosfera, dobri domaći,
domaćini, da pače izvrsni i stvarno nam je zadovoljstvo evo, svake godine gotovo doći kad god smo evo, i bili pozvani. Potrudili smo se doći jer šteta je propustiti ovakvu večer. Evo. S kolikom se ljubavlju piva na Zadvarju govori činjenica kako među 200-tinjak stanovnika općine uspješno djeluju čak dvije klape. Presretni smo i zahvalni što smo i ove godine imali priliku na ovoj našoj pozornici ugostiti po najbolje hrvatske klape, kako muške mješovite, tako i ženske klape. Sretni smo da smo okupili ekipu iz cijele Hrvatske, dakle od Istre, pa evo gore Zagreb i naša Dalmacija su ovu večer postali jedno na Zadvarskoj pozornici. Zajedničkim nastupom svih sudionika spušten je zastor na ovogodišnju smotru koja jedinstvenim ambijentom, entuzijazmom, neposrednošću domaćeg svita i ljubavlju prema klapskoj pismi pruža iskonski doživljaj stare Dalmacije. Sudeći prema reakcijama organizatora, pivača i što je najvažnije publike, šestogodišnjom tradicijom pivanja na oboru Zadvarje se malim, ali sigurnim koracima prometnulo u nezaobilazno mjesto svih ljubitelja klapske pisme. Turistička sezona nadmašila je sva očekivanja. Nakon dvije pandemijske godine okrug ponovno vrvi turistima. Struktura gostiju nije se previše mijenjala. Turistička zajednica općine Okrug iznimno je zadovoljna ovogodišnjom sezonom. 2022. nadmašila je za 20% prošlogodišnju sezonu, te je na oko 94% prometa iz rekordne 2019. Podaci su prije svega zadovoljavajući. Znači, imali smo u odnosu na lani kad se gleda, nekih 20% više i noćenja i dolazaka. Do sad smo ostvarili nekih 580.000 noćenja i oko 77.000 dolazaka, tako da je porast u odnosu na lani značajan. Kad se to usporedi sa podacima iz 19. Otprilike smo nekih 93-4% u dolascima i 90% noćenjima. Tako da ono što se predviđalo da će biti dakle postepeni povratak, ne premašivanje obaranje rekorda, jer za to će trebati još neko vrijeme vjerojatno, ali polagani povratak na one stare brojke je tu, dakle tu smo nekih 90-95% i eto, izuzet smo zadovoljni s tim. Struktura gostiju nije se previše mijenjala. Kao i prethodnih godina, na prvom mjestu su Nijemci i Poljaci. Struktura je manje više ista kao i ranijih godina, dakle to su prije svega Poljaci i Nijemci kao predvodnici svih ostalih država. Nakon toga dakle, imamo domaće goste Čehe, Mađare, Austrijance, Slovence, Slovake kao jel, klijentelu koja je naša stalna. Međutim, evo, ono što je značajno za ugodinu je to da vidimo značajniji povratak prije svega Norvežana, a zatim Šveđana i Britanaca, dakle tih zapadnoeuropskih zemalja, odnosno Skandinavaca jel, i Britanaca, kojih zadnjih godina nije, odnosno zadnje dvije godine pandemijske nije bilo u tolikoj mjeri, posebno Norvežana, međutim vidim da se polako to vraća na one brojeve prije pandemije. Nakon dvije pandemijske godine vratile su se u svom punom sastavu i okruške ljetne večeri. Zadnje dvije godine je bilo kako je bilo, organiziralo se puno manje toga radi svih problema koje je prouzrokovala pandemija, međutim evo ove godine smo se praktički vratili na manje više na staro kako je to bilo prije pandemije, tako da smo imali niz koncerata u organizaciji naših udruga, evo i ovaj vikend imamo još nastup Daleke obale i Diktatora, te grupe Trogirskih kanti, dakle Daleka obala i Diktatori će biti u sklopu Bile noći Torcide Okrug. Do sad smo imali već nekoliko koncerata dakle, u organizaciji naših udruga, dakle prije svega Lučice Toč, odnosno Pršu Saldun, zatim Pršu Rude i u Donjem Okrugu, još je tu bila i večer DVD-a, Okrug i tako. Od ostalih manifestacija svakako bi izdvojio dječje tjedne, dakle imali smo dječje tjedne i u srpnju u kolovozu, nekih 12-13 mislim dječjih predstava, isto tako niz dječjih radionica kroz ta dva tjedna koja su se odvila u dva različita mjeseca, jel? I uveli smo novine vezano za predstave koje smo održavali uglavnom u školi, u osnovnoj školi Okrug ili ispred nje. Naravno, bilo je tu još nastupa i bit će još, imamo još evo, nastup Kuda Bindule idući tjedan.
Bilo je tu nastupa naših mandolinskog orkestra, lokalnih pjevača Borisa Oštrića, naših bila je smotra klapa u 7. mjesecu i tako, vjerojatno sve što je zaboravio i propustio, ali to je dakle nekako program koji smo imali i ranijih godina, evo ove godine smo ga nastojali još dodatno i proširiti. Najave za postsezonu su obećavajuće i turističke zajednice ističu kako se nadaju da će biti bolja od prošlogodišnje. U sklopu manifestacije Splitski litnji koluri u organizaciji turističke zajednice grada Splita na trgu Gaje Bulata nastupio je vokalni sastav Kambi. Donosimo djelić još uvijek ljetno-glazbene atmosfere iz centra grada Splita. Gdje ćeš bolje pozornice od one ispred Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu? A kada na toj pozornici nastupi vokalni sastav Kambi, savršena kombinacija za ugodno provedenu večer u centru najljepšeg grada na svitu. Ovaj popularni vokalni sastav spojio mediteranski pop zvuk i moćne vokale koji su svojom raznolikošću repertoara oduševili publiku svih glazbenih ukusa. Nema te, jutro me probudi. Ko te ljubio, sve spalio u očima. Sve mi je s tobom netko uzeo. Mene si prodala. Oh, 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 oh. Za ljubav se borim, ali ja nemam snage. Ne, ja nemam snage. Sva, moja je duša umorna. U venama, struji tuga najveća. Ali s mene nećeš otići. U nastavku splitskih litnjih kolura slijedi srijeda, 24. kolovoza. Oj Zagoro, lijepali si, nastupaju Kud Pleter iz Dugopolja, folklorni ansambl Jedinstvo i Kud Dević iz Splita, zatim ženska klapa Cetinjanke i muška klapa Cetinjan iz Hrvaca, sinjske mažoretkinje, Ognjen Rogošić, glazbenik na 14 povijesnih glazbala, zbor Mali Split. Četvrtak, 25. kolovoza, jazz koncert, jazz grupa More More. Petak, 26. kolovoza, jazz koncert, Jadran Dučić trio. I subota, 27. kolovoza, koncert klasičara Kvartet Spalatum. Svi su dobrodošli. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Zaposlenik Banovine istovremeno uspijeva raditi u Banovini, ali i u Njemačkoj. Vozilo će se koristiti za odvoz otpada na području grada Trogira. Najveći sportski događaj u Splitu otvoren danas, 27. kolovoza. Toliko u ovom izdanju emisije Sedmica. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!